Dobar dan. Danas ćemo napraviti jedan mali pokus. Ispitat ćemo konkretno ovu kemijsku reakciju. Evo, vidimo da nam trebaju olovo nitrat, to je ovaj ovdje, i kalijev jodid, to je ova druga kemikalija. Obje su bijele kristalne soli i dobro su topljive u vodi. Pa idemo vidjeti šta se događa kad pomiješamo te dvije vodene otopine. Kao što vidimo, i otopina olovo nitrata i otopina kalijev jodida su bezbojne. Idemo ih sad pomiješati. Miješanjem te dvije bezbojne otopine trenutno se razvija ovako lijepi žuti talog. Sad možemo se pitati šta nam treba za kemijsku reakciju. Tu imamo olovo nitrat koji je otopljen u vodi, kalij nitrat koji je otopljen u vodi i obje reakcije se događaju u vodenoj otopini. Da li nam je tu potrebna voda? Pa ovdje u ovoj kemijskoj reakciji ne vidimo vodu. Dakle, možda su nam dovoljne samo te dvije tvari. Pa idemo vidjeti šta će se dogoditi ako pomiješamo samo te dvije tvari bez vode. Tu reakciju sada možemo izvesti u talioniku. Dakle, imamo dvije bijele soli i sad da vidimo šta će se dogoditi ako ih pomoću tučka miješamo i meljemo. Vrlo brzo nakon početka mljevenja počinje se razvijati ova žuta tvar. Sa duljim mljevenjem smjesa postaje sve žuča i žuča. Sad kad to usporedimo sa ovom vodenom otopinom, vidimo da se događa vrlo slična stvar. Dakle, za ovu kemijsku reakciju nam voda nije potrebna. Nije potrebno trošiti otapalo. To je vrlo važno jer u kemijskoj industriji se preko 80% kemijskog otpada otpada na otapala. Dakle, ako uklonimo otapalo iz kemijskih reakcija, možemo puno korisnog učiniti za okoliš, jer time smanjujemo količinu utrošenih otapala. Ova reakcija koju sad radimo ovako mljevenjem je kemijska reakcija koja je potaknuta mehaničkom energijom i onda je zovemo mehanokemijskom reakcijom. Mehanokemijske reakcije možemo raditi i na neke druge načine. Dakle, ovdje ćemo uzeti ove iste dvije tvari koje su nam sada u jednoj prozornoj posudici i dodat ćemo kuglicu. Dakle, dodat ćemo jednu ovakvu kuglicu. To je najobičnija čelična kuglica kakvu koristimo obično za kuglične ležajeve. I sad ćemo je staviti u našu reakcijsku smjesu. Evo, sad imamo tu reakcijsku smjesu sa kuglicom. Zatvorit ćemo posudu i onda ćemo vidjeti šta će se događati kad počnemo. Sad dakle imamo posudicu sa reakcijskom smjesom u kojoj je kuglica. I sad idemo miješati, kuglica će lupati po toj reakcijskoj smjesi. I vrlo brzo počinje se razvijati opet žuti produkt. Žuti produkt, dakle opet dobijamo istu kemijsku reakciju. To je reakcija olovo nitrata sa kalijevim jodidom.
I ta kemijska reakcija nam izgleda ovako. Dakle, iz olovo nitrata i kalijevog jodida nastaju olovo jodid koji je žut i zato imamo žuto obojenje produkta i kalij nitrat. Kalij nitrat je vrlo poznata oksidacijska tvar koja se inače koristi i u barutima i slično. Kad god nam treba neke kisik za izgaranje. Eto, upoznali smo se sa jednom zanimljivom kemijskom reakcijom koja se može odvijati u vodenoj otopini, ali nije nam potrebna ni voda, nego je dovoljno da te dvije tvari pomiješamo u čvrstom stanju i time smo se upoznali i sa mehanokemijskim reakcijama. Eto, doviđenja, vidimo se.